oduzet vam je poslovna sposobnost, to znači da vam je ne mogu odlučivati o svojim pravima, ne mogu bez poslovne sposobnosti, ne mogu se ženiti, ne mogu ništa raditi bez poslovne sposobnosti. Da je potpuno lišeni osoba poslovne sposobnosti upravo 88,26% u 2012. godini. Sveukupno imamo odrasli osoba pod skrbništvom 18.439. Kada to preslikamo na sliku stanovništva, to je popis iz 2011. onda možemo vidjeti da je ukupno lišeno poslovne sposobnosti bilo potpuno ili djelomično 0,54% stanovništva. Uzeli smo jedno što nam je bilo dostupno, to su odrasle osobe od 20 godina pa nadalje. Osoba koje su pod roditeljskom skrbi nakon punoljetnosti je još 3595. Nije dobro da od 18.000 osoba, čak 16 ili možda i nešto više, ima, odnosno bude potpuno lišeno poslovne sposobnosti. To nije, čuli smo, nije u skladu sa konvencijom o pravima osoba s invaliditetom. Velik broj osoba ima potencijala za potpomagajuće donošenje odluka i sudjelovanje na uspostavljanju barem kakve takve kontrole u vlastitom životu. Moramo raditi nešto novo, tražiti neka rješenja koje primjeruje na našoj situaciji. Jedan od značajnih temelja za osnovu koje smo i pokrenuli ovo pitanje je upravo pritužbe samih osoba s invaliditetom, ali i udruga koja promiču i štite prava tih osoba. Skrbništvo bi trebala biti zadnja mjera kad su iscrpljene sve druge mogućnosti. Namjera zakonodavca je jasna, dakle intencija je sustav podrške. Ja se temeljila na tome da bi ta podrška u odlučivanju ili taj pomagač u odlučivanju, kako smo ga nazvali, bi prethodio pokretanju postupka lišavanja poslovne sposobnosti i da bi taj institut bio izvjesna svojevrsna prevencija skrbništva u mnogim slučajevima. Dužnost bi bila pomagača da što je moguće kvalitetnije i pomogne osobi da samostalno donosi odluke o zaštiti određenih prava, a koja su u interesu. Treba naći jedna ravnoteža, neću reći kompromis, ali jedna ravnoteža između zaštite i između poštivanja ljudskih prava. Ja želim da zarađujem novce i da idem raditi i da završim tu već jedan put školu. I ženu, da ima svoju ženu i da vlastno žive svoj život pa ih ste drugi ljudi. I to mogu ostvariti nam imati poslovnu sposobnost. Evo, to je sve za danas. To je to. Zahvaljujem se, sad ste me slušali, je bilo dobro.